1.50-39 Kreziju, 1.50-55 za Dimitrakisa, 1.50-73 Mojzinović. Ta tri vremena ćemo posebno pratiti da vidimo kako će se rasplesti poredak na 800 metara. Mogu bi neko od ovih momaka i ući u borbu za medalju, a evo nam druge grupe na 800 metara u prvoj stazi, trebali bi biti Amel Tuka i Musa Hajdari, dva glavna favorita za pobjedu ovdje u Piteštiju. Nekako po jačem vremenu su poredani atletičari od prve prema zadnjoj stazi, tako su Amel Tuka i Musa Hajdari zajedno u prvoj stazi, malo neuobičajeno. Inače srednje staze pripadaju nominalno najbržim atletičarima. U drugoj stazi Katalin Valentin Vojku, treću dijele Ion Siuris iz Moldavije i Suleiman Bekmezđi iz Turske. U četvrtoj je predstavnik Armenije Tigran Krčijan. Nadam se da sam to dobro pročitao. Prilično teško za izgovoriti ovo prezime armenskog predstavnika. Nadalje, tu nam je predstavnik Albanije Edison Muko i Marko Vozab iz Srbije. Uz njih u stazi 6 hrvatski predstavnik Rudolf Kralj, momak koji će u kolovozu napuniti 22 godine, dolazi nam iz Križevaca. Ove godine najbrži Hrvat na 800 metra, 1.51.78, trčao je prije mjesec dana u Zagrebu. Osim njega tu su još Spasimir Delibašev iz Bugarske i Dario Ivanovski iz Makedonije. Međutim, nas zanima takako uz Rudolfa Kralja koliko će moći Amel Tuka, a uz njega i Musa Hajdari. To bi trebao biti dvoboj za prvo mjesto. Amel Tuka, treći prošle godine sa svjetskog prvenstva. I krenula je druga i posljednja skupina na 800 metara. Kada atletičari izađu iz zavoja, bit će nam jasnije ko je na kojoj poziciji. Dosta dobro se drži i naš predstavnik Rudolf Kralj na prvom mjestu. Odmah na početku Amel Tuka, uz njega ide Musa Hajdari, na trećem mjestu Rumunj Valentin Vojku. Naš predstavnik se smjestio negdje u sredinu poretka. Trenutačno Rudolf Kralj na šestom mjestu. Prvi i dalje Tuka, za njim u stopu ga prati Musa Hajdari, treći Vojku, na četvrtom mjestu i petom Albanija i Srbija. Osmi trenutačno Rudolf Kralj. Ušli su atletičari u drugi krug i posljednji krug ove utrke. Da kako, 1.50-39 trčao je u prvoj grupi Astrid Krijeziju. Moraju toga biti svjesni trkači Amel Tuka i Musa Hajdari, rame uz rame. Ulazimo u posljednjih 200 metara, odmah iza njih brojem 19 Edison Muko iz Albanije. Vidimo da tu ima problema Rudolf Kralj. Velika sada borba između Amela Tuke i Muse Hajdarija, ko će biti prvi. Na trećem mjestu Albanac i Amel Tuka. Kakav finiš bosansko-hercegovačkog atletičara, bit će to pobjeda za Tuku. 1.47.70, drugo mjesto za Hajdarija.
Ako nam je to bio treći, čini mi se da je riječ o Rumunju, Valentinu Vojku. Ostaje naravno i zavidjeti kako je prošao naš predstavnik Rudolf Kralj, ali očekivana pobjeda za Amela Tuku. Dosta dobro vrijeme. Gotovo 3 sekunde brža ova skupina u odnosu na...